Još ćemo o ovoj temi. U Zagrebu je naš gost, istoričar, profesor Tvrtko Jakovina. Hvala lijepo što ste s nama. Vidimo, gospodine Jakovina, širom regiona obilježen je dan pobjede nad fašizmom i mogli se čuti antifašističke poruke. Međutim, kakav je stvarni odnos prema fašizmu i idejama fašizma na ovim prostorima? Kako u kojoj zemlji, ali u svim zemljama 30 godina možemo pratiti kapilarni ili jednu rijeku revizionističkih osjećaja, stavova, praksi, političkog djelovanja, udžbenika, normalizaciju stanja koje nije normalno. Dakle, ako bismo mogli podvući, u svim ovim zemljama postoje oni koji bi bili vjerojatno sretni da je Hitler uspio pobijediti ili, ako hoćete, oni koji su nesretni jer su zemlje poput Sjedinjenih Američkih Država, Ujedinjenog Kraljevstva, zemlje koje su donijele demokraciju, pobjedile u Drugom svjetskom ratu. I naravno, najviše je stradalo u Sovjetskom savezu, ali to je druga stvar. Da, što biste rekli, zašto je tako? Zašto neki koketiraju sa fašizmom i idejama i propagiraju? Zašto žale, evo, kako ste rekli? Pa gledajte, ja mislim da je tu posljedica jedno nakaradni nacionalizam koji je izjednačen sa jednim totalnim fetišem krivih vrijednosti unutar vlastite nacije. Dakle, ako ste veliki Srbin i ako ste veliki Hrvat i ako ste, možemo nastaviti, vi zapravo ne možete biti u krivu. Dovoljno je da jako mrzite druge i da ističete samo svoje i na taj način tobože dokazujete svoj ispravni položaj i ispravni stav. Ako je takvo raspoloženje, će uvijek postojati kod jednog malog broja ljudi. Vi ste ovdje u prilogu apostrofirali jednu saborsku zastupnicu koja je imenovana doduše na HDZ-ovoj listi, ali kasnije iz toga kluba izbačena. Ja bih podsjetio, to je bila ista ona saborska zastupnica koju je sadašnja predsjednica Republike poslala kao svoju izaslanicu da bi govorila na Bleiburg, pa bih ja zaključio iz tih razloga da i u najjačoj stranci, a vjerojatno i u uredu predsjednice, postoje puno onih koji se slažu s takvim tipom nacionalizma ili interpretacije prošlosti. Dakle, takvih će uvijek postojati. Međutim, puno je veći problem kada imate vlast koja ima mogućnost i ima utjecaj zemlje stavljati na stranu kora, demokratskog kora evropskih zemalja. Nezamislivo je, gotovo neviđeno, ovo što se u nekim od postjugoslavenskih država događa, ovakvo otvoreno glorificiranje onih koji su bili nedvojbeno na Hitlerovoj, ako hoćete, ili nacističkoj ili ustaškoj strani u Drugom svjetskom ratu, da to postaje gotovo normalno i da mi sada važemo da li je netko od njih manje ili više pristojan. To je dobar put u jako loše stanje budućnosti ovih zemalja, a nikome neće donijeti nimalo veće plaće. Da, zanimljivo kad to kažete, kako onda posmatrati ponašanje Evropske unije prema svemu tome? Šta bi bilo rješenje za sve to? Možda neki novi naučno-neutralni skup? Šta bi to bilo? Ne, gledajte, to je otprilike kao da kažemo, napisat ćemo jednu knjigu u kojoj ćemo objasniti, a ako hoćete, imate jako puno važnih knjiga i svetih knjiga, pa i ljudi koji se zaklinju u svete knjige, ništa od njih ne uzimaju. Problem je u tome što mnogi, oni koji su u mantijama i koji su u haljama, koji tobože bi trebali slijediti neka druga pravila, neki ustav, neki svete knjige, neki nešto drugo, zapravo vjeruju jedino u boga nacionalizma. I to nacionalizma koji je interpretiran na ovakav način da sve te narode zatvara unutar vlastitih okvira, onemogućuje međusobnu suradnju i odvaja od kora evropskih integracija ili onoga što se u svijetu zbiva. Tu nema nikakvih skupova. Tu je, dakle, a i očekivati, nažalost, da će pritisak iz razvijenih dijelova Europe biti dovoljno čvrst ili takav, je zapravo, ne mogu reći potpuno naivno, jer takav pritisak se događa, on ima donekle utjecaj. Pogledajte samo hrvatsku predsjednicu, tri izjave koje je ona dala drukčije od njezinog četverogodišnjeg djelovanja su bile uvijek kad su ovdje bili ili američki izaslanici za pitanje holokausta ili restitucije židovske imovine ili izraelski šefovi država. Tada su te izjave potpuno u diskrepanciji sa svim njezinim potezima u ostalim mjesecima. Prema tome, strani utjecaj ili
ili utjecaj izvana može biti koristan, on se može vidjeti. U Hrvatskoj ste imali ove godine sa Jasenovcem da su iz Ministarstva vanjskih poslova nazivali veleposlanike da ne dođu na komemoraciju koju organiziraju pripadnici naroda stradalnika i antifašista, što nije poslušano jer na taj način biste od stranaca mogli tražiti i razne druge stvari. Pretpostavljam da sa tumačenjem diplomatske prakse postoje problemi u Zagrebu, ali ovoga, dakle, pokazuje se da je utjecaj taj moguć. Međutim, Evropa, znate, ne može reagirati, nije reagirala i na mnoge druge i puno problematičnije slučajeve u nekim drugim zemljama. Kod nas je prednost da smo mali, da smo slabi, da smo često submisivni. Međutim, naprosto neke stvari treba osvijestiti onda izvana, ali to je onako naša stvar. Mi se izoliramo, mi pokazujemo se kao nezreli, kao loši. Mi se dijelimo iznutra, dakle vi obnavljate stanje praktički permanentno građanskog rata i to je jako loše, kratkovidno, neuspjelo u konačnici, frustrirajuće ako hoćete. Osim možda za ponekog povjesničara koji zbog toga izgleda važniji nego što bi inače ikada bio. Hvala vam lijepo na ovim objašnjenjima. Dakle, u Zagrebu profesor Tvrtko Jakovina.